Pozitivci, dragi, evo najnovijih informacija. Sinana Akčila i Burđu Kirtaliji novinari su pitali kada će dobiti dijete. Pjevač im je baš dobro odgovorio. Rekao je da smatra apsurdnim da na ovo pitanje odgovori u duhu radovi su u toku. U ostalom, kaže, oni se ne bave građevinarstvom nego samo žele dijete, tako je rekao pjevač i zapušio usta paparacima. A kada smo kod beba, Kenan i Mirzali i Sinem Kobalo očekuju drugu bebu, vrlo brzo nakon prve. Primjećeni su nedavno u Emirganu od strane novinara, gdje je par potvrdio ovu srećnu vijest. Oni očekuju djevojčicu. Za njih same je vijest o Sineminoj drugoj trudnoći bila potpuno iznenađenje i veoma prijatno iznenađenje. Na pitanje na koga Lalin, njihova prva čerkica, više liči, odnosno koga više voli, mamu ili tatu. Kenan je odgovorio da je takmičenje sa mamom kao da se igrač druge lige bori protiv Mesije. Mama se ne može pobjediti, ali možeš da navijaš, rekao je Kenan. Nada se kaže da će djevojčice zajedno odrastati i da će pomoći majci u ovom teškom poslu. Sinem je kao iskusan futbaler, a on u navijačkoj je ekipi. E, a Ozge Osperinđi i Burak Jamanturk dobili su bebu nedavno. Svojoj bebi su dali ime Merđan. Naime, glumica Ozge Osperinđi se porodila 30. novembra i rodila djevojčicu. Mama i beba su dobro. Čestitamo. Kivan Štatletug, koji se sprema također da postane tata uskoro, potpisao je nedavno ugovor vrijedan 8 miliona turskih lira. Glumac će naime glumiti u reklami za poznati automobilski brand. Uskoro će početi snimanje ove reklame. A uraz Kajila Roglu, koji trenutno glumi u TV seriji na show TV-u Tri kuruša, proslavio je sa bivšom suprugom Melis, rođendan njihove kćeri Ade, koja, ima, koja je napunila pet godina. Sve sami roditelji, a evo jedno koji nije baš za primjer, Turski sud naime potvrdio je da poznati glumac Burak Sergen svojoj bivšoj supruzi mora platiti 15.000 turskih lira alimentacije. Glumac je prestao da plaća alimentaciju, nakon čega je njegova supruga podnijela tužbu. I evo sada je sud usudio u njenu korist, to jest u korist djeteta i on mora da plati alimentaciju. Svu za ostalo. A Gozde Kansu, poznata po svojoj TV emisiji, kaži mi, TV seriji Kaži mi Crno more, sastaje se sa muzičarem i pjevačem Guntačom Ozdemirom. Par je otišao na u Bodrum gdje su se sreli sa Ilkerom Kalelijem i njegovom voljenom silom. Tamo su se družili. Dakle, to je jedan novi par. A prema riječima poznatog blogera Tokio, Izlazak serije ponoću u uh, Pera Palace hotelu bit će uh, emitovan na Netflixu u februaru ili martu. Podsjećamo jednu od glavnih uloga u toj seriji, glumi uh, Hazal Kaya: A na pitanje da li uh, Boran Kuzum ima novi projekat, poznati bloger Tokio je odgovorio da će šokirati sve. Dakle, Boran Kuzum će svojom novom ulogom šokirati sve, što znači da vjerovatno ima novi projekat. E, turski novinari su nedavno skrenuli pažnju na činjenicu da ne, e, sadašnja djevojka Murata Dalkilića, Sitare Agbaš, pokušava da postane poput njegove bivše djevojke Hande Erçel. Oni su našli prikladnu fotografiju koja to dokazuje, da se ona šminka kao Hande, da pravi frizuru kao ona, dakle pokušava što više da liči na nju. Da li je to samo e, možda i fotomontaža ili pokušaj novinara da od toga naprave neku priču, ne znamo, ali na ovoj slici može se reći da liče. Turska štampa odlučila je da izmisli skandal bukvalno od nule, optužujući glumca Kana Urgan da je svađalica koji je uvrijedio predstavnike medija koji su pokušali da ga intervjuišu. Međutim, da li je to zaista tako? Prije nekoliko noći Kan se sastoo sa svojim menadžerima u jednom od kafića. Kada su u jedan sat ujutro izašli iz kafića, tu su ih dočekali naravno novinari paparaci. Uprkos drskom ponašanju novinara Kan je bio uzdržan i odbijao je da daje intervjue noću. Kan Urgenđoglu, koji trenutno inače glumi glavni lik u seriji Presuda, napustio je tu, taj objekat u pomalo alkoholisanom stanju. Kada ga je novinar pitao neko pitanje, Kan je odgovorio da ne želi da priča, da je puno kasno, da nije vrijeme za to. Kan, koji nije želio da časka sa novinarima koji su došli da ga snime, rekao je, pio sam alkohol, sada neću da pričam sa vama. Ogorčen upornim pitanjima novinara, glumac je pokušao da skloni kameru za snimanje, ali su se umiješali njegovi menadžeri. On je prosto rekao da je kasno, da je jedan sat poslije ponoći, da to mogu da učine ujutru ako žele, ali novinari nisu odustajali. Prema vijestima emisije dvije stranice, na koja ide na TV8 u Turskoj, Kan Urgan Džioglu, kome je bilo neprijatno kada su mi postavljali pitanja, rekao je Prijatelji, neću da govorim u ovu dobu noći. Znam da ste nas čekali dva sata. Pio sam alkohol, neću da pričam sada sa vama. Došao sam na večeru sa svojim menadžerima, hvala. Ako želite nešto da pitate, možete me pitati ujutru. Ne možete me ništa pitati u ovom času. To je naljutilo očigledno novinare, pa je rasprava među njima potrajala neko vrijeme. Nakon okršaja glumac je saznao ime reportera, pitao je i za koju medijsku kuću radi, a nakon toga je otišao bez ikakve riječi. Birsen Altuntaš nije mogla da se ne umiješa u cijelu tu priču, nije se mogla da se uzdržati od komentara, pa je na Twitteru prokomentarisala situaciju ovako. Kan Urganđioglu je trenutno na dnevnom redu zbog serije presuda. Novinari ga vide na izlazu i žele da ga intervjuišu, a on ne želi da razgovara. Glumac kaže pio sam, pa opet ista kriza, kao da nije iz ove branše i ne zna kako se to radi. Glumac se pita zašto ga fotografišu. Pa ne, čekaj, uvijek ista pjesma, prokomentarisala je Ljutita Birsen. Šta vi mislite o ovoj situaciji? Ko je tu u pravu? Da li glumac koji je želio prosto da ima svoju privatnost? E, a ili novinari koji su htjeli nešto da saznaju i koji sebi daju da, za pravo da prate poznate javne ličnosti u bilo koje doba dana i noći na bilo kojem mjestu i da im postavljaju pitanje i saznaju nešto što eto i mi preko njih uspijemo da, da saznamo. Ko je u pravu i šta vi mislite o tome, pišite nam u komentari. A, bliži se kraj godina, samim tim i pljušte nagrade na sve strane. Naša omiljena serija pokucaj na moja vrata i postala je dakle pobjednik još jednog glasanja kao i njeni junaci juče je izvor na španskom jeziku telenovela se Spanja sumirao rezultate ankete i kao, kao najbolju seriju tursku tv seriju proglasio seriju pokucaj na moja vrata u Španiji emitovano pod nazivom ljubav u vazduhu E, za najbolju TV glumicu iz turske TV serije proglasio je Hande Erçel i za najbolje glumca turske TV serije proglasio je Kerema Bursina. Ovo je dakle anketa jedne španske e, telenovela se spanja e, i tako su glasali španci koji očigledno vole ovaj par. Ali to naravno nije sve. Prethodno je serija Pokucajne moja vrata proglašena za najuspješniju TV seriju koja nije latinoamerička, na dodjeli nagrada PRODU u Majamiju, to je inače takozvani latinoamerički EMI. E, aplauz dobitnicima latinoameričkih PRODU nagrada, e, najbolja TV serija, kao što rekao, van latinoameričkog područja pokuce na moja vrata, u kategoriji za najbolju e, stranu glumicu pobjedila je Jansu Dere, a u kategoriji za najboljeg e, stranog glumca, Birkan Sokolo. Podsjećamo džans su glumi u seriji Preljubnik, a Birkan u apartmanima Nevinih. Podsećamo još ceremonija dodjele latinoameričke nagrade održane u Majamiju 1. i 2. decembra. A od nas toliko u ovom videu, pratite naš kanal, saznaćete mnogo toga. Bye, bye.